Dobar dan i dobrodošli u Instrukcije TV. Ja sam Danijela Stevanović. U prošloj lekciji naučili smo kako se zbrajaju, oduzimaju i množe polinomi. Sad ćemo naučiti kako se dijele. Pogledajmo za početak kako se dijeli monom monomom. To ćemo najbolje naučiti na temelju primjera. Pa recimo, želimo podijeliti 6x na sedmu sa 3x na kvadrat. To možemo bolje zapisati u obliku razlomka. I sada vidimo kako se to dijeli. To već znamo. Konstantu dijelimo s konstantom. Rješenje je 2. A varijablu sa varijablom po pravilu dijeljenja potencija. To je x na 7 minus 2, dakle x na petu. Ovako dijelimo monom monomom. Pokažimo sad kako ćemo podijeliti polinom monomom. Također na temelju primjera. Recimo da berimo polinom jedne varijable. 8x na šestu minus 3x na četvrtu plus 2x na treću. Podijelimo to sa x na treću. Polinom dijelimo monomom, tako da svaki od monoma dijelimo sa ovim ovdje monomom. Zapišimo obliku razlomka za početak. I razdijelimo onako kako smo definirali. Dakle, dijelit ćemo 8x na šestu sa x na treću minus 3x na četvrtu sa x na treću i plus 2x na treću sa x na treću. I sad primijenimo ono što smo pokazali gore. Ovo je dakle 8, x na šestu kroz x na treću, to je x na treću. Minus 3, ovdje nam ostaje x, i plus 2. Ovo su bili jednostavniji primjeri. Slijedi dijeljenje polinoma polinomom, što je malo dugotrajniji i teži postupak. Pogledajmo kako se dijeli polinom polinomom. I ovaj i ovaj polinom su polinomi jedne varijable, varijable x. Ovaj je trećeg stupnja jer je 3 najveći eksponent koji se pojavljuje, a ovaj je prvog stupnja. Također uočimo da su zapisani u standardnom obliku. Odnosno, prvo je ona varijabla sa najvećim eksponentom, pa sa manjim i tako dalje. Kako dijelimo polinom polinomom? Prisjetimo se za početak kako dijelimo prirodan broj prirodnim brojem. Na primjer, 15 podijeljeno sa 7. 15 podijeljeno sa 7 je 2. To pišemo ovdje. 2 puta 7 je 14. To potpisujemo i onda oduzimamo od gornjeg broja donji. Ostatak je 1. Da smo ovdje dobili broj koji je i dalje djeljiv sa 7, nastavili bismo ovaj postupak sve dok ne dobijemo ostatak koji je manji, naravno, od ovog ovdje broja. Primijenimo to isto u dijeljenju polinoma polinomom. Pogledamo prvi član.
prvog polinoma i drugog. Dijelimo 3x na treću sa 3x. Koliko je 3x na treću podijeljeno sa 3x? Pa to je 3 podijeljeno sa 3 je 1, x na treću podijeljeno sa x je x na kvadrat, odnosno to je x na kvadrat. Ovu jedinicu ne moramo pisati. Pišemo x na kvadrat. To je ovaj dio posla. Sada množimo x na kvadrat sa ovim ovdje članom. X na kvadrat množimo sa 3x plus 2. Čemu je to jednako? X na kvadrat puta 3x, to je 3x na treću. X na kvadrat puta plus 2, to su plus 2x na kvadrat. Ta dva člana koja smo dobili potpisujemo, kao što smo i ovdje gore. Dakle, 3x na treću plus 2x na kvadrat. Sada oduzimamo od početnog polinoma ovaj ovdje polinom. Oduzimamo, dakle promijenit će se predznak i prvom i drugom članu, odnosno svakom članu ovog polinoma. Pa da vidimo, 3x na treću minus 3x na treću. Oni će se poništiti. Ovdje imamo x na kvadrat i ovdje, pa imamo minus 4 minus 2x na kvadrat. To je minus 6x na kvadrat. Nemamo više što za oduzeti, pa prepišemo one ostale monome iz prvog polinoma. Plus 5x plus 6. Nastavimo dalje. Minus 6, dakle ponavljamo isti postupak. Prvi član od ovog polinoma opet dijelimo sa ovim prvim članom. Minus 6x na kvadrat podijeljeno sa 3x. Ako nismo sigurni, možemo uvijek podijeliti to sa strane. Minus 6 podijeljeno s 3 je minus 2. X na kvadrat podijeljeno s x je x. Dakle, dobili smo minus 2x. To pišemo ovdje u nastavku. Sada minus 2x moramo opet pomnožiti sa ovim ovdje članom. Sa 3x plus 2. Dobit ćemo minus 6x na kvadrat minus 4x, što potpisujemo. Minus 6x na kvadrat minus 4x. Od gornjeg polinoma moramo oduzeti donji, što znači da se mijenjaju predznaci. Pa imamo minus 6x na kvadrat plus 6x na kvadrat, koji će se naravno poništiti. Uvijek nam se moraju ovi prvi poništiti. Zatim 5x, minus i minus daju plus, dakle plus 4x, to je 9x. Gotovi smo sa oduzimanjem. Ovdje je ostalo još plus 6, što nadopisujemo i nastavljamo isti postupak dalje. 9x dijelimo sa 3x. 9x podijeljeno sa 3x. Podijeljeno sa 3 je 3, x i x se krati, dakle plus 3. 3 množimo sa 3x plus 2 i dobijemo 9x plus 6. Oduzimamo 9x minus 9x, to će se pokratiti, 6 minus 6 također i ostatak je 0. Dakle, ovaj polinom dijeljiv je s ovim polinomom. Imamo da je 3x na treću minus 4x na kvadrat plus 5x plus 6. Kad smo podijelili sa 3x plus 2, to je jednako, zapisat ću ovdje, x na kvadrat minus 2x plus 3. Dakle, polinom je dijeljiv s ovim polinomom i rezultat je ovaj ovdje. Ostatak pri tom dijeljenju je 0. Uočimo još jednu važnu stvar.
Ovaj polinom je bio trećeg stupnja. Dijelili smo ga sa polinomom prvog stupnja. Rješenje je polinom drugog stupnja. Dakle, 3, treći minus prvi, dobijemo polinom drugog stupnja. U prethodnom primjeru pokazali smo dijeljenje polinoma, pri čemu smo dobili ostatak nula. Međutim, to nije uvijek tako. Pri dijeljenju polinoma, kao i pri dijeljenju prirodnih brojeva, može se dogoditi da imamo ostatak. To onda zapisujemo na ovaj način. Dijelimo li polinom stupnja m, dakle ovo dolje što piše je oznaka za stupanj, sa polinomom stupnja n, dobit ćemo polinom stupnja m minus n. Ovo smo već rekli na kraju prethodnog primjera. Međutim, ako postoji ostatak, onda to zapisujemo ovako. Plus ostatak stupnja k, koji nismo uspjeli podijeliti, dakle, on ima i dalje u nazivniku, polinom stupnja n, ove oznake m, n i k su dakle oznake stupnjeva. Pri čemu mora vrijediti to da je k manji od n. Dakle, stupanj ostatka je sigurno manji od stupnja polinoma kojim dijelimo. U suprotnom, znači da nismo završili dijeljenje. Gotovi smo sa dijeljenjem tek kada je stupanj ostatka manji od stupnja ovog polinoma. Ovakav jedan primjer pokazat ćemo u sljedećim zadacima, a za sada smo gotovi sa lekcijom. Počnimo sa jednostavnijim zadacima. Podijelit ćemo za početak monome monomom, odnosno polinom monomom. Rekli smo kako se to radi. Dijelimo konstantu s konstantom. Ovdje ako ništa ne piše, znamo da je to onda konstanta 1 kroz 2, to je jedna polovina. Dalje, varijablu x dijelimo sa varijablom x. X na šestu kroz x na treću je x na 6 minus 3, odnosno x na treću. Y na kvadrat podijeljeno sa y na kvadrat je y na nultu. Z na osmu podijeljeno sa z je z na 8 minus 1, dakle z na sedmu. Odnosno, to je jedna polovina x na treću z na sedmu. Y na nultu znamo da je 1, a 1 puta ovi ostali članovi, dakle 1 ne pišemo, imamo jednu polovinu. Također i u sljedećem primjeru, međutim, ovdje imamo operaciju potenciranja, pa prvo moramo izvršiti tu operaciju, tek onda dijelimo. Operacija potenciranja uvijek ima prednost. 3 na kvadrat je 9. A na kvadrat pa na kvadrat je a na četvrtu. B na kvadrat, c na 3 puta 2, šestu. Dolje je 3 izvan zagrade, pa samo prepisujemo. I dalje a, b i c svaki trebamo kvadrirati. A na kvadrat, b na kvadrat, c na kvadrat. I sad, opet, varijabla, odnosno konstanta s konstantom je 3. A na četvrtu podijeljeno s a na kvadrat je a na kvadrat. B na kvadrat sa b na kvadrat je b na nultu, što je 1 i ne moramo pisati. C na šestu sa c na kvadrat je c na četvrtu. U drugom zadatku dijelimo polinom monomom, što znači da trebamo svaki od ovih monoma podijeliti sa zadanim monomom. Zapišimo za početak u obliku razlomka. 8a na kvadrat b minus 4ab na kvadrat podijeljeno sa ab. Jednako je, rekli smo da svaki posebno dijelimo, pa razdijelimo to u te razlomke. Imamo 8
a na kvadrat b kroz ab minus 4ab na kvadrat kroz ab. I sada dijelimo. 8, a na kvadrat podijeljeno sa a je a, b i b, ću dati b na nultu, odnosno ovo se krati. Minus 4, ovdje će nam se a pokratiti, a b na kvadrat podijeljeno s b na prvu, to je samo b. To je rezultat dijeljenja. Ovdje nam je polinom već zapisan u razlomku, znači dijelimo ga sa ovim monomom. Pa razdijelimo kao i u prethodnom. 3x na kvadrat b kroz 2bx. Možemo ih zapisati istim ovim redoslijedom kao što je to učinjeno gore. Prvo je x pa je b zbog komutativnosti množenja. Ovdje isto možemo pisati xb. Plus 4xb na kvadrat kroz 2 opet xb. Zatim ide minus 2xb podijeljeno sa opet 2xb. Dakle, ono što nikako ne smijemo je odlučiti ovdje pokratiti b sa ovim b ili x sa ovim x. To se ne smije. Svaki od ovih monoma zasebno dijelimo i zasebno sada unutar ovih razlomaka smijemo kratiti. 3 podijeljeno sa 2. Tu ostaju 3 polovine. X na kvadrat podijeljeno sa x je x, a b i b se krati. Plus 4 podijeljeno sa 2 je 2. X podijeljeno sa x je 1. Kratimo. B na kvadrat sa b je b. Minus 2 podijeljeno sa 2 je 1. X podijeljeno sa x je opet 1. B podijeljeno sa b je opet 1. Znači, ostaje nam samo ovaj 1. I završili smo sa dijeljenjem. U trećem zadatku trebamo podijeliti polinome monomom i odgovoriti na pitanje je li dobiveni rezultat polinom. Zapišimo ovo za početak u obliku razlomka. 6x na četvrtu minus 3x na kvadrat kroz 2x na kvadrat. Razdijelimo na razlomke. 6x na četvrtu kroz 2x na kvadrat minus 3x na kvadrat kroz 2x na kvadrat. Jednako. 6 podijeljeno sa 2 je 3. X na četvrtu sa x na kvadrat je x na kvadrat. Minus 3 podijeljeno sa 2, ostavit ćemo u obliku razlomka, to su 3 polovine. X na kvadrat sa x na kvadrat je x na nultu, odnosno 1, i to ovdje onda ne dopisujemo. Podijelimo i ovaj ovdje. Imamo 3 četvrtine x na treću minus 3x na kvadrat plus x podijeljeno sa minus x na kvadrat. To je jednako 3 četvrtine x na treću kroz minus x na kvadrat. Stavit ćemo ovdje plus. Imamo minus 3x na kvadrat kroz minus x na kvadrat. Dakle, općenito uvijek možemo staviti plus, ali onda ove predznake uvrstiti. Brojnik je negativan, pa pišemo minus. Nazivnik je također negativan, a poslije ćemo zaključiti koji će predznak biti konačan. Plus x kroz minus x na kvadrat. Sad je ovo jednako. Predznak je minus. Konstanta imamo 3 četvrtine sa 1, dakle 3 četvrtine. X na treću sa x na kvadrat je x. Minus i minus. Dijelimo dva negativna broja, to daje plus. Dakle, ostaje nam plus 3 x na kvadrat sa x na kvadrat, to je 1. Ovdje imamo plus i minus,
pa je tu minus, x podijeljeno sa x na kvadrat. To možemo zapisati ili kao x na minus prvu ili smo mogli ostaviti u obliku 1 kroz x. Znamo po pravilu potencija sa negativnim eksponentom da je ovo jednako ovome. E dobro, pogledamo sad rezultate. Pitanje je, je li dobiveni rezultat polinom? Ovaj gornji je. Imamo 3x na kvadrat minus 3 polovine. Dakle, imamo pozitivan eksponent, a ovdje, ako ništa ne piše, kao da je x na nultu, dakle, u eksponentu, da bismo imali polinom, smije biti nula ili bilo koji prirodan broj. Ovdje je odgovor da. Međutim, pogledajmo ovaj ovdje. 3/4 x, i to je x na prvu, ovdje nam je x na nultu, dakle nulti stupanj, ali ovdje imamo x na minus prvu, odnosno 1 kroz x. Zbog ovog ovdje člana, dani polinom, odnosno ovaj ovdje izraz, nije polinom. Podijelimo ove polinome. Prisjetimo se da je to onaj dugotrajan pismeni postupak. Dijelimo prvi monom ovog polinoma sa prvim monomom sljedećeg. Pritom, uvijek je važno na početku provjeriti da li su ovi polinomi zapisani u standardnom obliku, odnosno da li eksponent je od prvog monoma najveći, pa se onda dalje smanjuje. To mora vrijediti i za prvi i za drugi polinom. Sve je u redu, dakle možemo krenuti sa dijeljenjem. 3x na četvrtu podijeljeno sa x na kvadrat. To je 3x na kvadrat, što pišemo ovdje. Zatim tih 3x na kvadrat množimo sa x na kvadrat minus 3. Dobit ćemo 3x na četvrtu minus 9x na kvadrat. To što smo dobili množenjem potpisujemo. 3x na četvrtu minus 9x na kvadrat. Oduzimamo pa će se mijenjati predznaci. Od x na četvrtu oduzimamo x na četvrtu. Dakle, 3x na četvrtu minus 3x na četvrtu. Ovi će se poništiti. Ovdje nam je sad x na kvadrat. Njega ćemo oduzimati od člana, naravno, s varijablom x na kvadrat. Ali ovdje imamo jedan član sa većim eksponentom. Pa prvo prepisujemo njega. Ovdje piše minus x na treću. Minus x na treću. Moramo ga prepisati sa predznakom. Dobro, sad možemo oduzeti ova dva. Minus 7x na kvadrat, minus i minus će dati plus, dakle plus 9x na kvadrat je sve skupa 2x na kvadrat. Oduzeli smo oba člana, prepišimo one preostale. Plus 3x minus 6. Sada trebamo ovaj polinom ponovno dijeliti sa početnim. Minus x na treću dijelimo sa x na kvadrat. Minus x na treću podijeljeno sa x na kvadrat je minus x na 3 minus 2, dakle x na prvu. Možemo napisati samo minus x. Sada taj minus x množimo sa dijeliteljem sa x na kvadrat minus 3. To je jednako, minus x puta x na kvadrat je minus x na treću. Minus x puta minus 3, to je plus 3x. Pišemo ovdje, minus x na treću plus 3x. Od gornjeg oduzimamo donji. Minus x na treću, minus i minus daje plus x na treću. Naravno, prvi nam se poništavaju. Sljedeći je stupnja prvog, pa njega oduzimamo od ovog polinoma, znači ove varijable prvog stupnja,
a prije imamo drugi stupanj pa ćemo taj monom prepisati. 2x na kvadrat. Imamo 3x minus 3x. Oni će se poništiti i još nam je preostalo prepisati ovih minus 6 od ozgora. Opet imamo jedan polinom koji dalje nastavljamo dijeliti. Dijelimo dokle god ne dobijemo ovdje stupanj koji je manji od gornjeg stupnja ili dok ne dobijemo ostatak nula. 2x na kvadrat dijelimo sa x na kvadrat. To znamo. 2x na kvadrat kroz x na kvadrat, na pamet odmah znamo da je to broj 2. Pa pišemo plus 2 i sad trebamo tu dvojku opet pomnožiti sa x na kvadrat minus 3. To je 2x na kvadrat minus 6. Pišemo ovdje 2x na kvadrat minus 6 i oduzimamo 2x na kvadrat minus 2x na kvadrat, to je 0, minus 6 plus 6, to je 0. Dakle, pri dijeljenju prvog polinoma drugim dobili smo ovo rješenje i ostatak 0. To znači da je 3x na četvrtu minus x na treću minus 7x na kvadrat plus 3x minus 6 podijeljeno sa x na kvadrat minus 3 jednako 3x na kvadrat minus x plus 2. To je rješenje. Piše u zadatku da trebamo i provjeriti rezultat. Kako provjeravamo rezultat? Tako da rješenje pomnožimo sa djeliteljem i provjerimo da li smo dobili onaj početni polinom. Dakle, 3x na kvadrat minus x plus 2 pomnoženo sa x na kvadrat minus 3 nam mora dati ovaj ovdje polinom. Da vidimo. Množimo svaki sa svakim. 3x na kvadrat sa x na kvadrat je 3x na četvrtu. Zatim, 3x na kvadrat puta minus 3, to je minus 9x na kvadrat. Pa onda imamo minus x koji množimo s oba člana. Minus x puta x na kvadrat je minus x na treću. Minus x puta minus 3 je plus 3x. I još moramo dvojku pomnožiti sa oba člana. 2 puta x na kvadrat je 2x na kvadrat. 2 puta minus 3 je minus 6. Zapišimo u standardnom obliku ovaj ovdje polinom. Prvo pišemo 3x na četvrtu jer ima najveći eksponent. Znači tog jesmo. Zatim minus x na treću. Pa onda idu x-evi na kvadrat. Imamo minus 9x na kvadrat plus 2x na kvadrat. To je minus 7x na kvadrat. I što dalje imamo? Plus 3x minus 6. Usporedimo 3x na četvrtu minus x na treću minus 7x na kvadrat plus 3x minus 6. Dakle, dobro smo podijelili, odnosno ova jednakost vrijedi. Također uočimo ono što smo već istaknuli. Početni polinom je bio četvrtog stupnja. Dijelili smo ga sa polinomom drugog stupnja. Rješenje mora biti 4 minus 2 drugog stupnja. I je. Rješenje je drugog stupnja. Podijelimo na isti način sljedeće polinome. Y na kvadrat dijelimo sa y. To je y. Sad množimo, dakle, y sa y plus 3. Y puta y je y na kvadrat. Y puta 3 je plus 3y. Sljedeći je korak oduzimanje. Y na kvadrat minus y na kvadrat će se pokratiti. Minus 3y
plus i minus će dati minus, dakle minus 3y, sve skupa minus 6y. Dopisujemo ovih plus 5 i nastavljamo sa dijeljenjem. Minus 6y podijeljeno opet sa y, to je minus 6. Sada množimo, minus 6 puta y je minus 6y i minus 6 puta plus 3 je minus 18. Opet oduzimamo, minus 6y plus 6y se poništi, 5 plus 18, to je 23. Pogledajmo sad što smo dobili. Dakle, ovdje je broj 23. To možemo zamisliti kao polinom nultog stupnja. Ovdje je polinom prvog stupnja. Znači, to je manji stupanj nego što je gore. Dijeljenje je završeno. Ostatak je ovaj put različit od nule. Dijeljenjem ovog polinoma sa y plus 3 dobili smo polinom y minus 6 i ostatak 23. To ćemo zapisati na ovaj način. Y na kvadrat minus 3y plus 5 podijeljeno sa y plus 3 daje y minus 6 plus ostatak. Ostatak je broj 23 koji nismo uspjeli podijeliti, dakle kroz y plus 3. Uočimo još stupnjeve. Stupanj početnog je bio drugi. U nazivniku je prvi stupanj. Kad smo podijelili, dobili smo rješenje prvog stupnja, a ostatak, znači ovdje imamo naravno prvi stupanj, isto kao i ovdje, ostatak nam je nultog stupnja. Sjetimo se, kad smo definirali ovo dijeljenje sa ostatkom, da smo rekli k koji je stupanj ostatka mora biti manji od n koji je stupanj polinoma s kojim dijelimo. Vidimo da je stupanj ostatka zbilja mali, manji od stupnja polinoma s kojim dijelimo. Dakle, dobro smo podijelili ove polinome. Skratimo sljedeći razlomak. U brojniku je polinom petog stupnja. U nazivniku je polinom trećeg stupnja. Pogledajmo da li se može podijeliti gornji polinom sa donjim. Dakle, dijelimo gornji polinom kao jednu cjelinu sa donjim polinomom kao cjelinom. Greška bi bila, obzirom da ovdje piše skrati razlomak, kratiti x na petu sa x na treću itd. Ovo je dio zbroja. Ovo je također dio, dakle, ovog polinoma kao cjeline. I ne možemo posebne dijelove međusobno kratiti, osim ako su između operacije množenja ili dijeljenja. U ovom slučaju moramo čitav gornji polinom dijeliti sa donjim. Pa da vidimo. X na petu podijeljeno sa x na treću. To je x na 5 minus 3, odnosno x na kvadrat. Sad se x na kvadrat množi sa svakim članom ovog polinoma. Množimo ga prvo sa ovime i dobijemo x na petu. Pa onda x na kvadrat puta minus x, to je minus x na treću, pa x na kvadrat puta 1 plus x na kvadrat. Slijedi oduzimanje. X na petu minus x na petu se poništi. Od svih preostalih članova najveći eksponent ima ovaj ovdje, x na četvrtu. Od njega nemamo što za oduzeti, pa ga samo prepisujemo. Sljedeći najveći eksponent je broj 3. Njega nemamo od čega oduzeti,
ali moramo paziti na predznak. Ovdje piše minus x na treću, ali zbog ovog minusa ispred će to biti plus x na treću. Zatim, ista je situacija s ovim x na kvadrat. Plus, zbog minusa je minus x na kvadrat. Znači, imamo ova tri člana, preostao nam je samo plus 1. Dakle, sve one mnome koje imamo gore zapisanim moramo zapisati u donjem redu nakon oduzimanja, s tim da pazimo na redoslijed. Uvijek prvom mnom sa najvećim eksponentom, manjim i još manjim itd. Nastavimo postupak dijeljenja. Opet, x na četvrtu s ovim prvim sa x na treću, to je x na 4 minus 3, odnosno samo x. Množimo, x puta x na treću je x na četvrtu, x puta minus x je minus x na kvadrat i x puta plus 1 je plus x. Oduzimamo, x na četvrtu minus x na četvrtu, tu nema ništa. Sljedeći po najvećem eksponentu je ovaj x na treću sa plus predznakom. Zatim imamo minus x na kvadrat. Minus i minus daju plus x na kvadrat. Dakle, oni će se poništiti. Sljedeći je x sa minus predznakom. I još na kraju plus 1. X na treću dijelimo sa x na treću. To je 1. Množimo. Dakle, x na treću minus x plus 1. I sada oduzimamo. X na treću minus x na treću se poništi. Minus x, minus i minus daju plus x i to će se poništiti. Plus 1, minus i plus daju minus 1 i to će se poništiti, odnosno ostatak dijeljenja je 0. Što znači da je gornji polinom dijeljiv sa donjim polinomom. Izvršili smo ovu operaciju dijeljenja i dobili smo ovaj polinom za rezultat. Dakle, kad skratimo gornji polinom sa donjim, dobit ćemo x na kvadrat plus x plus 1, što je rješenje ovoga zadatka. U sedmom zadatku trebamo skratiti razlomak također. Uočimo da je stupanj polinoma u brojniku 2, a u nazivniku 4. Dakle, ne možemo dijeliti gornji sa donjim. Dijelit ćemo ovaj put donji polinom sa gornjim, jer je donji polinom većeg stupnja. Pišemo 2x na četvrtu minus 5x na treću minus 2x plus 1. Što dijelimo sa 2x na kvadrat plus x plus 1. Pa krenimo već po poznatom postupku. 2x na četvrtu sa 2x na kvadrat. 2 sa 2 će se pokratiti. X na četvrtu sa x na kvadrat. Rješenje je x na kvadrat. I sad x na kvadrat množimo ovdje sa svakim članom. X na kvadrat puta 2x na kvadrat, to je 2x na četvrtu. Zatim x na kvadrat puta x, to je x na treću. X na kvadrat puta 1 je x na kvadrat. Oduzimamo. 2x na četvrtu minus 2x na četvrtu se poništi. Minus 5x na treću minus x na treću je minus 6x na treću. Zatim, ovdje je sljedeći monom prvog stupnja, ali ovdje imamo jednog drugog stupnja, pa pišemo prvo njega. Plus, ali zbog minusa, bit će minus x na kvadrat. I zatim su nam još preostali minus 2x i plus 1. Ne smijemo zaboraviti niti jednog od ovih monoma. Nastavimo. Minus 6x na treću dijelimo sa 2x na kvadrat. Minus 6 podijeljeno sa 2, dakle prvo konstantu sa konstantom, to je minus 3, a x na treću podijeljeno sa x na kvadrat je x. Množimo, minus 3x puta 2x na kvadrat je minus 6x na treću. Zatim,
minus 3x puta x je minus 3x na kvadrat. Zatim minus 3x puta 1 je minus 3x. Opet oduzimamo. Ovi će se poništiti. Minus x na kvadrat plus 3x na kvadrat je 2x na kvadrat. Zatim minus 2x plus 3x je x. I ostaje nam još ovaj 1. 2x na kvadrat plus x plus 1 dijelimo sa istim tim. Podijelimo prvi sa prvim, dobit ćemo 1. Kad pomnožimo 1 sa ovim polinomom, dobit ćemo ovaj izraz. Oduzmemo, 2x na kvadrat minus 2x na kvadrat je 0, x minus x je 0, 1 minus 1 je 0, ostatak cjelokupni je opet 0. Što znači da je donji polinom dijeljiv sa ovim gornjim polinomom i daje ovaj ovdje rezultat. To znači da ovaj polinom 2x na četvrtu minus 5x na treću minus 2x plus 1 možemo zapisati kao umnožak ovih dvaju. Je li tako? Ako dijelimo recimo 6 podijeljeno sa 3 jednako 2, onda je 2 puta 3 jednako 6. Dakle, pišemo da je ovo jednako x na kvadrat minus 3x plus 1 rješenje puta djelitelj puta 2x na kvadrat plus x plus 1. Pa onda uvrstimo u početni razlomak umjesto nazivnika ovo što smo dobili da je, čemu je on jednak. Prepišimo brojnik, to je 2x na kvadrat plus x plus 1, a u nazivniku imamo x na kvadrat minus 3x plus 1 puta 2x na kvadrat plus x plus 1. 2x na kvadrat plus x plus 1 imamo i u brojniku i u nazivniku, pa se ta dva polinoma mogu podijeliti, odnosno pokratiti. Gore ostaje 1 i ovdje 1. Rješenje je 1 kroz ovaj ovdje polinom. X na kvadrat minus 3x plus 1. Evo ga, skratili smo razlomke. Pogledajmo što treba učiniti u osmom zadatku. Odredi realan broj a tako da polinom p, koji je zadan ovdje, bude dijeljiv polinomom r. Realan broj a, vidimo da se on pojavljuje ovdje u zapisu polinoma p. Mi trebamo odrediti takav a realan broj, ovdje piše da je realan broj, da polinom p bude dijeljiv polinomom r. To da su dijeljivi znači da ih možemo podijeliti s ostatkom nula. Znači ostatak nam nakon dijeljenja mora biti nula. Pa krenimo sa dijeljenjem. Znači dijelimo px sa rx od x. Ovo od x znači da su sastavljeni od varijabla x. Dijelimo 2x na treću minus 3x na kvadrat plus 7x plus a sa 2x minus 1. 2x na treću podijeljeno sa 2x će dati x na kvadrat. Sad x na kvadrat množimo sa ovim polinomom i imamo 2x na treću minus x na kvadrat. Oduzmimo. Prvi nam se obično pokrate. Minus 3x na kvadrat. Minus i minus daju plus x na kvadrat, pa je to minus 2x na kvadrat. Plus 7x plus a. Prepisujemo. Da vidimo dalje. Minus
2x na kvadrat dijelimo sa 2x, to će biti minus x. Minus x puta 2x je minus 2x na kvadrat. Minus x puta minus 1 je plus x. Oduzmimo. Minus 2x na kvadrat plus 2x na kvadrat. 7x minus x će dati 6x plus a. I dalje nastavljamo dijeliti jer je stupanj ovog polinoma 1, stupanj ovog polinoma je također 1. Dokle god je stupanj ovog donjeg, znači koji se pojavljuje ovdje u stupcima, jednak ili veći od stupnja ovog ovdje polinoma s kojim dijelimo, znači da postupak moramo nastaviti. 6x dijelimo sa 2x. Dobit ćemo 3. 3 puta 2x je 6x. 3 puta minus 1 je minus 3. Oduzimamo. 6x minus 6x će se pokratiti. Ostaje nam a. Minus i minus daje plus 3. A plus 3. Uočimo da ovdje više nema varijable x, znači varijable po kojima su postavljeni naši polinomi. To znači da je stupanj ovog polinoma 0. X na 0 tu je isto što i 1. Dakle, ovdje je stupanj 0, ovdje je stupanj prvi, što znači da smo gotovi sa dijeljenjem. Dijeleći ove polinome dobili smo ovo rješenje i ostatak a plus 3. Međutim, mi želimo da su ovi polinomi dijeljivi, odnosno da je ostatak 0, a trebamo odrediti takav a da ostatak bude 0. Ovo je ostatak i mi ga sad trebamo izjednačiti sa 0. Prebacimo na drugu stranu, dobit ćemo da je vrijednost od a jednaka minus 3. Dakle, za a jednak minus 3, polinom p bit će dijeljiv polinomom r. Deveti je zadatak sličan prethodnom. Ovaj put su dvije nepoznanice ovdje. Dakle, trebamo odrediti realne brojeve a i b, tako da polinom p bude dijeljiv polinomom r. Krenimo. Znači, dijelimo p sa r. X na četvrtu dijelimo sa x na kvadrat. Rješenje je x na kvadrat. Sad x na kvadrat množimo sa ovim polinomom. Pa imamo x na četvrtu minus x na treću plus 2x na kvadrat. Zatim oduzimamo. X na četvrtu minus x na četvrtu se poništi. X na treću minus i minus daje plus x na treću, pa imamo 2x na treću. E sad ovdje imamo ax na kvadrat minus 2x na kvadrat. Zapišimo to sa strane. Ax na kvadrat minus 2x na kvadrat. Da je ovdje broj, recimo broj 3, napravili bi ovako. 3 minus 2 je 1, dakle to je 1x na kvadrat. Isto to napravit ćemo i sa ovim slovom a, samo što ne možemo oduzeti. Ali naznačit ćemo da od a treba oduzeti 2 i imamo toliko x-eva na kvadrat. Dakle, konstanta minus konstanta, a varijablu smo dopisali. To pišemo ovdje. A minus 2x na kvadrat. Dakle, završili smo s ovima, još nam je preostao jedino plus b. Nastavimo dalje. 2x na treću dijelimo sa x na kvadrat. Rješenje je 2x.
plus 2x koji sada množimo s ovim polinomom, pa imamo 2x na treću minus 2x na kvadrat plus 4x. Opet oduzimamo. 2x na treću minus 2x na treću se poništi. E sad ovdje imamo a minus 2x na kvadrat. Minus i minus daju plus 2x na kvadrat. Zapišimo sa strane. A minus 2x na kvadrat. Pa smo rekli nije minus, zbog minusa će biti plus 2x na kvadrat. Radimo isto ono što smo napravili i u prethodnom primjeru. Dakle, ovo je jednako. X na kvadrat prepišemo, a one konstante ispred moramo zbrojiti. Ovdje je konstanta a minus 2 i onda još plus 2. Tu će se minus 2 i plus 2, to daje nulu, dakle kratimo, i ostaje nam samo ax na kvadrat. Dakle, od ova dva člana ostaje ax na kvadrat. Sljedeći je ovaj 4x, jer tu imamo x, dakle prvi stupanj, zbog minusa je minus 4x, a plus b, tu je nultog stupnja, on dođe zadnji. Ax na kvadrat sad dalje dijelimo sa x na kvadrat. Ax na kvadrat sa x na kvadrat daje nam a. Dvojčemo od ovoga. Dakle, rješenje je a. A množimo i dobit ćemo ax na kvadrat minus ax plus 2a. Gornji minus donji. Ax na kvadrat minus ax na kvadrat se poništi. Onda imamo minus 4x plus ax. Minus 4x plus ax. Obzirom da je ovaj negativan, ovaj pozitivan, zamijenimo im mjesta. Ax minus 4x. A to je... Varijablu dopišemo samo, a konstante oduzimamo. A minus 4 puta x. Dakle, a minus 4 x. I dalje još imamo ovih plus b. Plus i minus daju minus 2a. To ne možemo oduzeti jer su različiti, ovi različiti brojevi a i b. I to je to. Pogledajmo možemo li dalje dijeliti. Ovaj ovdje polinom, to je x na prvu, dakle prvog stupnja, a dijelimo sa polinomom drugog stupnja, što znači da smo tu završili. Čim smo dobili manji stupanj nego što je ovaj gore, stupanj od dijelitelja, znači da je sa operacijom dijeljenja gotovo. E sada, želimo da p podijeljeno sa r daje ostatak nula. Ovo je naš ostatak. I želimo da je a minus 4 puta x plus b minus 2a jednako nula. Uočimo da je ovo polinom prvog stupnja. Ovo ovdje je koeficijent uz x, a ovo je koeficijent uz x na nultu. Svaki od njih posebno moramo izjednačiti sa nulom da bi ovaj polinom imao vrijednost nula. Dakle, posebno koeficijent uz x mora biti jednak nula i posebno ovaj slobodni član mora biti jednak nula. Odavdje ćemo dobiti da je a, a jednako 4 i sad to vrstimo ovdje. B minus 2 puta 4 je 8 jednako 0, dakle b jednako 8. Što znači da za realne brojeve a jednako 4 i b jednako 8
Polinom P bit će djeljiv sa polinomom R. U 10. zadatku trebamo izračunati ono što je zadano, a zadano je dijeljenje dvaju polinoma. Dijelimo 2 z na četvrtu sa z na kvadrat. To je 2 z na kvadrat. Množimo 2 z na kvadrat sa ovime ovdje, pa imamo 2 z na četvrtu. 2 z na kvadrat puta 2, to je plus 4 z na kvadrat. Oduzmimo. 2 z na četvrtu minus 2 z na četvrtu se poništi. Ovo je slobodan član, njega pišemo zadnjega jer imamo ovdje z na kvadrat, dakle viši stupanj. Minus i plus daje minus, dakle minus 4 z na kvadrat i prepisujemo minus 3. Sada taj polinom nastavljamo dijeliti. Minus 4 z na kvadrat sa z na kvadrat. Rješenje je minus 4. Minus 4 puta z na kvadrat je minus 4 z na kvadrat i minus 4 puta plus 2 je minus 8. Opet oduzimamo. Minus 4 z na kvadrat plus 4 z na kvadrat, poništimo, minus 3, minus i minus daje plus, dakle plus 8, to je sve skupa 5. 5 dijelimo sa z na kvadrat. Ne, tu smo gotovi. 5 je nultog stupnja, z na kvadrat je drugog stupnja, što znači da je operacija, znači sa operacijom dijeljenja smo završili. Dobili smo da dijeljeći ovaj polinom sa ovim, dobivamo ovaj rezultat i ostatak 5, što zapisujemo na ovaj način. 2 z na četvrtu minus 3. Kada dijelimo s polinomom z na kvadrat plus 2, dobit ćemo rješenje 2 z na kvadrat minus 4 plus još jedan razlomak u kojem pišemo ostatak u brojnik, ostatak je 5, kroz onaj polinom s kojim smo dijelili, z na kvadrat plus 2. Dakle, ovako zapisujemo rješenje. Provjerimo stupnjeve. M ili stupanj početnog polinoma je bio 4. N je 2, stupanj od djelitelja. Rješenje mora biti stupnja M minus N. Rješenje je stupnja 2. E sada, znači drugi stupanj, a dobili smo ga kao M minus N. Ostatak, njegov stupanj smo obično označavali sa k, tu je broj 5, to je kao da piše 5 puta z na nultu. Dakle, ostatak je nultog stupnja. Uvijek je važno da je stupanj od ostatka manji od stupnja polinoma s kojim smo dijelili. Nula je zbilja manje od 2, dakle sve je u redu. Evo, i s ovim zadatkom smo završili sa zadacima vezanim za ovu lekciju.